was that? What was that? This is what it is. Ja se zahvaljujem prvenstveno domaćinu županu Ličko-senjske županije, gospodinu Darku Milinoviću, što nam je danas omogućio da u prostorijama županije napravimo ovaj jako važan sastanak. Ukratko ću vam nešto reći o stvarima koje mi radimo već 7 godina. Dakle, ovdje sa nama su predstavnici gradova, dugogodišnji sportski i atletski djelatnici koji razvijaju i rade u sportu. Mi smo organizator projekta ESPO Plave lige koji 7 godina se održava u Hrvatskoj, koji je uhvatio cijelu Hrvatsku. Mi se nadamo da ćemo u budućnosti vrlo skoro uključiti Ličko-senjsku županiju u taj projekat. Do sada je na tom natjecanju nastupalo preko 26.000 natjecatelja. U sklopu projekta ESPO Plava liga smo napravili promidžbu vrijednosti 60 minuta kreni, koje se bazira na znanstvenom istraživanju, a vi kao bivši ministar zdravstva jako dobro ćete znati o čemu govorimo, o važnosti svakodnevne fizičke aktivnosti kod djece, koja se procjenjuje da je minimalno 60 minuta adekvatna tjelovježba za djecu u razvoju, ali pod nadzorom. Znači da to nije samo kao boravit na zraku i biti u igraonici, nego da to mora biti u sustavu sporta i kontrolirano, i na taj način se doprinosi i prevenciji za zdravstvo i sve ostalo. S nama danas su predstavnici Hrvatskog olimpijskog odbora, gospodin Siniša Krajić, koji je glavni tajnik za lokalni sport, gospodin Ivan Veštić, predsjednik Hrvatskog atletskog saveza, Dubravko Ižaković, glavni tajnik županijske organizacijske Osječko-baranjske županije, i ovdje s nama su predstavnici atletskih klubova iz Knina, gospodin Lasić, Elvis Peršić iz Pule, ima poklon za vas, to ćemo poručiti kasnije, Stipić iz Zadra, Srećko Opašić iz Zagreba, Dubravko Ižaković, već sam rekla, Marko Grgurić, organizator, predstavnik iz Osijeka. Ovdje s nama su i predstavnici organizatora, Lovorka Vučković, predsjednica kluba, Marija Pavelić, koja radi na razvoju kluba, i danas su nam se pridružili da čuju nešto o ovom projektu i predstavnici u županiji i u Lici. S nama je Milan Radošević, zajednica sportova Ličko-senjske županije, Mile Vukolić, atletski klub Velebit, i predstavnici turističke zajednice Plitvica i grada Gospića. Ja se zaista veselim da ćemo ovaj samo prvi put upoznavanje sa svim ljudima koji rade već u atletici. Neki se možda i znaju u atletski klub Velebit i to, da ćemo uspjeti napraviti nešto, da ćemo uključiti djecu iz Ličko-senjske županije koja će se uključiti u ovaj projekt. Hvala vam puno na primitku što ste nam omogućili danas da u županiji održimo ovaj sastanak. Našli smo Liku kao centralno mjesto, svima je blizu Osijeku, Splitu i tako dalje. I da ćemo u budućnosti ovdje se sastaviti. Dobro, evo, ja vas pozdravim, župane i sve prisutne. Kao i obično, olimpijski odbor je ovdje prisutno, moram prvo ovdje pohvaliti ove ljude koji su ustrajali tolike godine na ovom projektu. Ovaj projekat ima više struko značenje, to sam im rekao i na sastanku u uvodu. Dakle, uz to što se bavi razvojem sporta, djece, mladih, uvođenjem u ne samo atletiku, nego oni iz atletike prelaze poslije u druge sportove, naravno, očuvanjem njihovog zdravlja i usmjeravanjem da bude sport njihova svakodnevnica. Tu se radi i o jedna velika stvar, to je uključivanje bivših sportaša, posebno vrhunskih kao što je Ivana, i ovi ovdje dječi koji se bavili sportom u rad za opće dobro, a to je upravo što sam spomenuo ranije, uključivanje djece, rad sporta,
i tako dalje. To je sjajan i zlatan primjer kako bi se trebalo i ostali uključivati pomoć u razvoju sporta u Hrvatskoj. Oko Ličko-senjske županije svaki puta napomenem, vama iznimna hvala na svakoj susretljivosti i suradnji, mi smo odradili strašno puno projekata za Ličko-senjsku županiju, uvijek ste bili susretljivi, tako da vjerujem da će biti i ovog puta razumijevanja kao što je bilo svaki puta s vaše strane. Ne bi duljio, eto, Hrvatski olimpijski odbor je tu, vama partner, rame uz rame, šta god treba, pomoći ćemo i dalje nastaviti surađivati, imati jednog snažnog partnera u sebe i budite u tom vjerujem da će biti tako i budući. Jedan krasan projekat, kao što je Ivana rekla u početku, 26.000 sudionika već do sad prošlo, već oko 7 godina to traje, znači da je projekat životan. Hrvatski atletski savez normalno da daje potporu svugdje gdje može, gdje je aktivnost, gdje je nova selekcija, gdje je neki novi moving, da Hrvatski atletski savez to daje, uvijek tu daje taj support. Atletiku možemo organizirati, što se kaže, i na ledini, pa onda je on, to je njena neka prirodna prednost, tako da evo, nadam se da ćemo i ovdje u vašoj županiji, u našem Gospiću, uskoro isto tako imati mogućnost i organizirati ovaj petik, evo, Bragu, ne rekao, Gospić se češće navratim, ne samo da prođe, jer smo ovdje prošli mjesec i nadam se da će i vaša županija u skoro vrijeme biti ta koja će isto tako imati kvalitetnu atletsku stazu, zajedno sa Zdušom i sa određenom politikom u državi. Nastojimo da svaka županija ima barem jednu, što sad činjenica da u ovoj našoj županiji nemamo i da ćemo, ako Bog da, to skoro imati i da će se i ovaj projekat moći realizirati na jednoj kvalitetnoj razini i kod vas. U tom smislu da ćemo svoj suport i uvijek pomagati temu gdje se može i gdje je potrebito, i da ono što je osnovno, da se oko lice uvijek brinemo na način kako to naša društvena uloga je. Hvala Ivan i svima koji ovaj projekat mogu podržavaju. Rekla sam pozdrav iz Osječko-baranjske županije. Izuzetno mi je drago da smo danas ovdje, da smo se okupili u jednom razvojnom projektu u smislu 2020. godine, ali i razvoju ovoga projekta do 2024. godine. Ovdje sam na neki način u trojakoj ulozi i kao dio olimpijskog odbora i kao dio ovoga projekta kojeg smo od početka, kolega Drgulić i ja, gdje je bilo najma s ovim da se malo pohvalimo, ali ispred sportske zajednice kao sportskog tijela županije koja podupire zajedno sa ostalim županijama ovaj projekat koji je vrlo bitan da se što više djece uključi u šport, a posebno u ovom dijelu Erste lige, znači atletike kao matičnog sporta. Evo, još jednom zahvaljujem, ugodno se osjećamo u ovom dijelu i nadam se da ćemo ovakvim načinom sastancima nastaviti ovdje. Ja pozdravljam da to bude i ugodno. Dobro, evo, dragi prijatelji, Ivana, Siniša, Ivan, tako, Ivan, najprije vas pozdravim kao Ivan, kao organizator i sve ostale. Gospić je još jedno, naša županija, evo, mjesto gdje se dešavaju bitne stvari za šport. Rekli bih i danas Hrvatska u malo kuće Suzane Knaukone i Ivana Kmene, a ja mislim da nije potrebno posebno naglašavati to svjedočeni ovaj sportar, bio sam, ne znate vas koji ne znate, ono je bivšo Jugi za koje ne plaćam, ovaj treći u Jugoslaviju karate, u četvrti u Hrvatskoj tekvandou, ali ste došli na županiju Ličko-senjsku koja je prostor najveća županija, to znate, sa najmanjim brojem stanovnika i grad Gospić. Ja ne znam da li u svijetu postoji sportski grad, možda to na prvu ruku neće zvučati istinito, ali kad kažem da je Gospić imao državne prvakinje, recimo u košarci, više godišnje prvakinje, uzastopne prvakinje, Kosaljašce kupa, kad kažem da smo imali evropske, svjetske prvake, kad kažem da smo imali Hrvače koji su osvajali hrvatska, evropska, svjetske medalje,
kad kažem malo nogometni klub koji je bio prvak Hrvatske, sad imamo ovog našeg Ruksa koji je prvak svijeta u dizajnju benču, kako se to povrti. Dakle, evo, to su samo rukometaši koji su bili u prvoj ligi Hrvatske, Gospić je, rekli bi, Koljevka, htio sam reći Hrvatska, Hrvaka. Dakle, ja mislim da nema manji grada sa toliko medalja što se tiče i Hrvatske i Europe i svjetski zapravo razmjer. Zato kažem da ste kuće suzanih nauka, nego evo i ovakav jedan sastanak ovdje u ovoj županiji, naravno i županija u okviru svojih mogućnosti, to znam, gospodin Radošić, predsjednik Županijskog sportskog saveza, vodi brigu. Da li izdvajanje za sport je dovoljno, sigurno nije, može ono biti i već, ali da sad ne zamaramo s tim, smo imali određeni financijski problemi prije 2-3 godine, ali ovako postavljamo i odvajamo i više sredstava za sport nego što smo odvajali proteklih godina. Želim se i ovom Olimpijskom savezu koji nam je uvijek na rekli bi, u sinergiji i pokušavamo, ajmo reći, promovirati tu ideju i zdravog življenja i sportskog načina života, opet kažem, ja mislim da od svih županija sportskih župana nema. Mene se čini malo sad sam u zadnje vrijeme malo u motosportu, zadnjih 5 godina, pao sam 2 puta, zlomio ruku, drugi put mali prst. Ali eto, to je, dakle, onaj sportski kutak, ali to nije potrebno posebno naglašavati jer ste vi isto po lokaciji sportaši. Što se tiče atletike, tu nam je Butković, predsjednik, dakle, ja im se često srećemo, ja njega kako trči cestom, a on mene kako idem igrati mali nogomet ili idem u teretanu, imam motoru, tako da je ovo jedna športska velika, rekao bi, obitelj. Slažem se i izuzetno mi je drago da bi ja i Ivana smo i razgovarali proteklih godina, možda smo premalo iskoristili i onaj bum Ivani kad je bila ovaj, demokratska prvakinja olimpijska ili ne znam što nije možda u tom momentu mi u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji nismo dovoljno iskoristili taj brend, pa se s obzirom na atletiku baš i nemamo što im pohvaliti, takve stvari ispravljamo i da zajednički, a nećemo nemaći, i zadnji podaci nas moraju upozoravati, zadnji podaci gdje imamo prevelik postupak djece, pretili djece. I to je podatak koji nas mora upozoravati i sve nas podsjetiti na ovakve aktivnosti kao i danas u Ličko-senjskoj županiji, odnosno u gradu Osijek. Županija će biti sigurno partner u svim sportskim aktivnostima, svim programima i svem onome što doprinosi zdravijem životu, a zdrav život, naravno, zdrav život i sport su povezani jedno s drugo i zdrav život bez sporta ne ide. Zahvaljujem se na svemu što radite na nacionalnom interesu. Ja sam i onaj ministar koji je ostao poznat po tome što je zabranio pušenje u prvom momentu skroz. To mi je najžalije što sam popustio Jadranki Kosor, da sam malo popustio, ali to je sve zdrav način života, a mi smo ti koji to moramo promoviti. Evo. Zdravlje, maslinovo uđe na svijetu, to je ipak zdravlje tema ovog sastavlja. Hvala.